Banskih dvora u listopadu 1991. bio je pomoćnik ministra obrane Gojka Šučka i osoba od njegova najvećeg povjerenja u pravnoj trakavici oko Perkovićeva izručenja Njemačkoj upravo na zasluge u stvaranju Hrvatske pozivao se i njegov odvjetnik. Da li da možete zamisliti da bi Mossad svog agenta izdao i da li možete zamisliti da bi CIA svog agenta predala? Oni šalje konjicu, napad oružani razne započnu ako treba za izvući svog agenta. Slično je u jednom od rijetkih medijskih istupa za Večernji list govorio i sam Perković. Meni je nenormalno da Hrvatska ne poduzima ništa, jer nema da šutne samo tako u Njemačku. I vjerojatno bi mirno činio svoje umirovljeničke dane da njemačko pravosuđe nije egzistiralo na odgovoru. Ko je naručio ubojstvo emigranta Stjepana Đurekovića u garaži 30 km od Minhena u srpnju 1983. Đureković je godinu prije otišao iz Jugoslavije kao jedan od direktora u INA-i kojega se sumnjičilo za malverzacije u trgovini naftom. Istraživački novinar Željko Peratović godinama tvrdi ubojstvo je naručila tadašnja komunistička vrhuška. Naručitelj ovog ubojstva za koje se sudi u Njemačkoj je Miha Špilja, tadašnji član predsjedništva SFRJ, koji treba postati predsjednik predsjedništva SFRJ. Njegov sin Vanja Špiljak i sin pokojnog Josipa Broza Tita Miš su bili upleteni u veliku aferu korupcijsku u INA-i. U tu aferu, ali u jako manjem mjeri bio upleten i pokojni Stjepan Đureković. Za pomaganje Đurekovićevu ubojstvu 2008. osuđen je Krunoslav Prates, suradnik UDBE od sredine 70-ih, ujedno vlasnik garaže u kojoj je odrađena egzekucija. Nakon presude Pratesu njemački istražitelji okreću se Perkoviću kao osumnjičenom za organizaciju ubojstva, no izručenje ne ide lako. Nekoliko dana prije ulaska Hrvatske u Europsku uniju, Sabor donosi zakon, kolokvijalno nazvan Lex Perković, koji pobija europski uhidbeni nalog za sva kaznena djela prije 2002. Doista nitko u Europskoj uniji nije računao da će samo 3 dana prije ulaska u Uniju u parlamentu promijeniti zakon koji je prethodno već prihvaćen. To se nikada prije nije dogodilo, ni u Rumunjskoj, ni u Bugarskoj, ni u jednoj drugoj zemlji. Lex Perković postaje prvorazredno političko pitanje. HDZ-ova oporba proziva vladajuće i odgovor